stajališta ratnog prava. Uzeli su ljudi za talo. Šta sam rekao 12.8. Još dok nije istekao onaj rok. Uzeli su ljudi za talo. I sad hoće još. To je to. Kad popuštaš, što imaš. I to se zove povjerenje. Dakle, cijeli sustav počiva na povjerenju. U Europskog uhidbenog naloga. Dakle, mi smo svi isti, svi smo super i praktički svi potječemo iz ove kleti ovdje. Ne? Svi smo rodbina i svi si jako vjerujemo. Onda shvatiš da neki to zloupotrebljavaju. Da recimo to Njemačka tumači na jedan način, a Hrvatska na drugi. Njemačka na ispravan. Kad treba nekog izručiti. Da Grčkoj to koristi za unutarnje političke potrebe, nekolicine ljudi. To nije kraj, očekujemo to i dalje. Dakle, ja sam rekao 12. kolovoza ove godine u Metkoviću prije početka utrke Lađara da ukoliko, a tog sam se plašio, zadrže tih 100 ljudi i ni jednog Grka, da je to primjena ratnog prava, da su ljude uzeli za taoce. Kaj se dogodilo? Upravo to. Šta se događa dalje? Idu dalje, vide da mogu. Trebali Hrvatski.